Dragi gledaoci, dobar vam dan. Danas u Bosni pretežno oblačno vrijeme sa pljuskovima, u Hercegovini sunčano uz malu na oblaku. U poslijepodnevnim satima su mogući lokalni pljuskovi sa grmljavinom na sjeveru i jugu Hercegovine. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Kišni period nastavlja se u istočnoj i centralnoj Bosni. Ujutru i prije podne većinom oblačno sa kišom i pljuskovima. Vjetrovitije u večernjim satima, te će maksimalna dnevna vrijednost zraka od oko 20 stepeni spasti na 13. Tmurno i kišovito vrijeme nastavlja se i u Semberi i Posavini. Prema večeri će kiša biti još jača, a moguće i nevrijeme osobito u Bijeljini i Brčkom. Maksimalna dnevna vrijednost zraka nešto niža u odnosu na jučer, te će se kretati između 19 i 22 stepena. Na zapadu i sjeverozapadu će biti malo sunca, ali sve promjenjivije, a mogući su lokalno izraženi pljuskovi i grmljavina, i to u kratkom vremenu. Temperature u padu, najviša dnevna vrijednost zraka očekuje se u Prijedoru sa 21 stepen. Pretežno sunčano vrijeme dominirat će u prvom dijelu dana na jugu naše zemlje. U poslijepodnevnim satima kiša, pljuskovi i grmljavina, ali destabilizacija se neće dugo zadržati, te se subota svakako može iskoristiti. Temperaturni maksimum očekuje se u Mostaru sa čak 28 stepeni. U susjednoj Hrvatskoj vikend u znaku smirivanja vremena. Uglavnom sunčano vrijeme ponegdje uz koji kraći pljusak. Biće vjetrovitije nego prošlih dana uz jak sjeveroistočnjak, na Jadranu uglavnom bura. U jutarnjim satima u Srbiji magla i niska na oblaka. Kako dan bude odmicao, doći će do kišnih intervala. Grmljavina će biti prisutna uglavnom u večernjim satima, kada će pasti i neki jači pljusak. Maksimalna dnevna vrijednost zraka očekuje se u Novom Sadu i Beogradu sa 23 stepena. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem se očekuje sunčan dan. Nova sedmica donosi novo pogoršanje vremenskih prilika. Toliko o vremenu, hvala vam na izdvojenoj pažnji i ostanite uz program OBN televizije.